Pritom je priznao da Vučetić nije idealna osoba, da je protiv njegova prošlog života, da se mogu iznijeti neki prigovori, ali da među prelatima hrvatske narodnosti nema niti jednog prikladnog, pa se nada da će papa Vučetića prekonizirati u jednom od sljedećih konzistorija. Papa Lav XIII. Posjedovao je međutim sasvim nepobitna svjedočanstva o Vučetićevoj neprikladnosti, te se ponovno 31. siječnja 1892. obratio caru Franji Josipu I. predloživši po drugi put Stadlera, ali ukoliko car njegov izbor smatra nemogućim, predložio je drugoga Hrvata, svensko-modriškog biskupa Jurija Posilovića, za kojega ustvrdio da također posjeduje potrebne odlike. Naglasio je da će car u slučaju Stadlerova imenovanja steći velike zasluge pred Bogom i dati veliku utjehu papi, jer bi to imenovanje pridonijelo obnovi čudorednog života klera Zagrebačke nadbiskupije. Franjo Josip I. u svome odgovoru papi od 2. ožujka 1892. godine uvažio papine razloge za odbijanje Vučetića, ali je ponovio svoju raniju tvrdnju da među hrvatskim klerom nije moguće naći osobu koja bi odgovarala zahtjevima iz crkvene i iz državne strane, otklonivši time prijedlog Lava 13. o imenovanju Stadlera ili Posilovića. Premda su car i austrijska vlada uvidjeli da ne mogu nametnuti Vučetića Svetoj stolici, ugarska vlada i hrvatsko-slavonski ban Queen Hedervari s tim se nisu pomirili, posebice zbog toga što je Stadlerova kandidatura ponovno postala aktualna. U njihovim nastojanjima nije ih obeshrabrio niti činjenica da je nedavno izabrani ostrogonski nadbiskup i ugarski primas Vazari odbio zauzeti se za Vučetića, očevidno upoznat s nepovoljnim informacijama pristiglim u Rim, koje su sasvim isključivale njegovu kandidaturu. Mađari međutim nisu bili voljni priznati poraz, čak ni po cijenu izazivanja krize vlade u Hrvatskoj. Vrijedne podatke o izravnom obraćanju Kuenovih političkih pristaša papi nalazimo u dnevničkim zabilješkama Izidora Kašnjavoga, to su objavljeni su 98. pod naslovom Zapisi za kulisa hrvatske politike. Dakle, nalazimo u tim zabilješkama gdje se vidi da se Kuen Hedervari obratio Kašnjavome pismom od 30. rujna 1892. zatraživši od njega da što prije uputi adresu papi u Rim. Koncept te adrese, koji su zastupnici većinske režimske narodne stranke u Hrvatskom saboru poslali u Rim krajem listopada 1892. Dakle, Kašnjav je kompletno uvrstio. U adresi se za poteškoće u imenovanju zagrebačkog nadbiskupa okrivljuje, citiram, prekomjerna i sasvim otvorena agitacija jedne bezobzirne političke stranke. Završen citat. Da ne bi ostala dvojba o kakvoj stranci je riječ, izričito se navodi da je tvorio oporba, dakle neodvisna narodna stranka i stranka prava, koja već 25 godina negira sve blagodati koje je Hrvatskoj pružio nagodbeni sustav, koji, citiram, odgovara povijesnom razvoju ove monarhije, završen citat, i čini sve da se dokopa vlasti i zauzme utjecajne položaje. Očitujući se kao, citiram, prijatelji i pristaše postojećeg državnog poretka o strugarskoj monarhiji, završen citat, potpisnici adrese sugeriraju papi da borba protiv kanonika Vučetića, koju vode njihovi politički protivnici, u stvari nije usmjerena protiv Vučetića, već protiv onih koji su ga predložili za nadbiskupa, dakle protiv bana koji je na Hedervari, ali protiv samoga cara i kralja, koji je podržao prijedlog o Vučetićevom imenovanju. Pokretačem kampanje protiv Vučetića označuje se premda posredno biskup Strossmayer. Na kraju se u pokušaju reaktualizacije Vučetićevog imenovanja uključila i ugarska vlada, koja je 22. veljače 1893. zauzela stajalište da se bez kanonske istrage ne mogu prihvatiti razlozi Svete stolice za Vučetićevo odbijanje. Međutim, ugarska vlada istovremeno prihvatila prijedlog bana Kuena Hedervarija da se, s obzirom na činjenicu da je Vučetić u međuvremenu teško obolio, odustane od njegove kandidature. Kuen Hedervari u stvari već dulje vrijeme imao informacije o Vučetićevoj čudorednoj neprikladnosti, ali unatoč tome iz političkih razloga dugo i uporno inzistirao na njegovu imenovanju. Rim je međutim već zauzeo definitivno negativno stajalište glede Vučetića, na kojoj ni saborska adresa iz listopada 1892. ni kasnija nastojanja ugarske vlade iz veljače 1993. nisu mogli ni najmanje utjecati.
Nakon Cohenova neuspjeha s Vučetićem, Strossmayer se uplašio da bi kao novoga kandidata mogao preporučiti za nadbiskupa Prepošta i kapitularnog vikara Janka Pavlešića, koji je također bio promađarski orijentiran. Te s tim u vezi u kolovozu 1992. zamolio fra Eusebija Fermenđina da državnom tajniku Svete Stolice, Fermenđin je bio inače generalni definitor Franjevačkog reda, kasnije se povukao, umro u Našičkom samostanu, isto poznati povjesnič, napisao Akta Bulgarije, Akta Bosne i izvore prikupljao i objavio. Dakle, zamolio ga je da državnom tajniku Svete Stolice prenese njegovo negativno mišljenje o toj kandidaturi. U listopadu 1992. Kuenhedera je kao kandidata za zagrebačkog nadbiskupa predložio vojnog biskupa Kolomana Belopotockoga. Kada je čuo za taj plan, biskup Strossmayer je preko kanonika u Zavodu svetog Jeronima u Rimu Crnčića 15. listopada 1892. uputio pismo na latinskom jeziku, očevidno ga namjenivši kardinalima u rimskoj kuriji, u kojem se nije usprotivio samo izboru Belopotockoga, nego i svakom drugog mađarskog kandidata. Dakle, ovo je sad jedan novi moment koji je iznimno važan, jer do tada se raspravljalo o kandidatima, o pojedincima. Međutim, sad se zauzima stajalište da Mađar uopće ne može postati zagrebački nadbiskup. Dakle, ne mora biti Hrvat. To je jedna bitna promjena koja se može objasniti potporom koju je episkopat Hrvatski uživao od strane Svete Stolice i činjenicom da je sedisfakancija već trajala 2 godine i da je stanje bilo vrlo kritično u odnosima vlade i crkve. Strossmayer je upozorio, dakle, u tom pismu na latinskom, da budući zagrebački nadbiskup mora poticati iz hrvatskog naroda i da mora poznavati hrvatski jezik. Nadalje, upozorio je na političke uzroke predlaganja mađarskih kandidata za vakantnu zagrebačku nadbiskupsku stolicu. Svoje pismo završio je navođenjem nužnih principa koji trebaju važiti kao pravilo. Da budući nadbiskup mora biti čovjek koji je, pored drugih kvaliteta, koje rese svećeničko zvanje, po rođenju Hrvat, vrlo dobro zna hrvatski jezik i krajnje je privržen hrvatskom narodu. Dakle, ovo krajnje privržen hrvatskom narodu znači da mora biti posvjedočeno da je hrvatski rodoljub, da ima izrazito razvijen hrvatski nacionalni osjećaj. Krajnje privržen hrvatskom narodu, dakle, posvjedočena hrvatska nacionalna orijentacija, posebice su naglašeni su pojedini kandidati kao ranije navedeni kapitularni vikar Pavlešić, doduše bili Hrvati, ali prorežimski orijentirani. Svome pismu Strossmayer je priložio pismo osječkog odvjetnika Neumana, težeći pokazati da episkopat u svojim nastojanjima za izborom Hrvata za nadbiskupa ima i potporu hrvatskog katoličkog laičkog elementa. Dakle, nastojanje ugarske vlade, međutim, još su trajala, nisu prestajala, tako da je Stadler početkom siječnja 1893. gubi pouzdanje i piše Strossmayeru da su nastojanja hrvatskog episkopata propala, da će zagrebačkim nadbiskupom biti imenovan stranac ili Hrvat bez ugleda koji će biti poslušnik vlade, a u pismu od 11. siječnja 1893. moli ga da u tom slučaju ne klone duhom, jer Bog neće dopustiti da propadnu pravi katolici i pravi Hrvati. U veljači 1993. nadbiskup Stadler je doputovao u Rim radi razgovora s državnim tajnikom Rampolom o nacrtu novoga zakona o konverzijama za Bosnu i Hercegovinu. Iskoristivši prigodu, s kardinalom Rampolom započeo je razgovor o izgledima svoje kandidature za zagrebačkog nadbiskupa. Valja podsjetiti da je prošlo punih 2 godine od smrti kardinala Mihalovića. Kardinal Rampola nije bio spreman sa Stadlerom o tome razgovarati, te ga uputio da se obrati izravno papi Lavu XIII. Papa mu je u razgovoru za vrijeme audijencije odgovorio da je u vezi s njegovim imenovanjem učinio sve što je mogao, ali da je naišao na toliko snažan otpor austrougarskih vlasti koje nisu odbacile samo mogućnost njegova imenovanja, nego i mogućnost imenovanja ostalih kandidata koje je predlagao hrvatski episkopat. Stadler je zatim pledirao na papu da novi zagrebački nadbiskup svakako bude Hrvat, nešto su i papa i kardinal Rampola odgovorili da će inzistirati na izboru Hrvata kod austrougarskih vlasti. U ožujku 1893. državni tajnik Rampola još jednom predložio Stadlera, nastojeći ga prikazati kao
politički neutralnu osobu, odnosno politički neangažiranog, lojalnog podanika cara i kralja Franje Josipa I. Takvu interpretaciju osporio međutim osobno Franjo Josip I, ustvrdivši u pismu papi Lavu XIII. Da je Štadorov dolazak u Zagreb nemoguć, jer bi to značilo pobjedu opasne političke opozicije. Na kraju je upoznao papu s činjenicom da mu je njegova vlada kao prikladnog kandidata predložila križevačkog grko-katoličkog biskupa, izrazivši nadu da njegov prijelaz u zapadni obred ne bi trebao predstavljati problem. Promađarski raspoloženo grko-katoličkog križevačkog biskupa Drohobetskoga ostvari je predložio Queen Hedervari, o čemu svjedoči njegovo privatno pismo ministru vanjskih poslova Kalnokiju iz svibnja 1893. Sveta stolica otklonila ovaj prijedlog s obrazloženjem da se redovito ne dopušta prijelaz s jednog obreda u drugi. U proljeće 1893. pojavljuje se novi mađarski kandidat za zagrebačkog nadbiskupa, riječki župnik Gaetano Bedini, koji se inače naročito istaknuo u pružanju potpore Mađarima u pokušajima odcjepljenja riječke župe od Senjsko-moduške biskupije, kojima se učinkovito odupirao njegov ordinari Juraj Posilović. Inače, ja sam u jednom radu iz 96. dakle, objavio građu vezanu s to. Mađari su, dakle, ono što su postigli riječkom krpicom, dakle, stvaranje korpusa separatuma, rijeke kao uvrštavanje rijeke kao korpus separatuma u okvire Ugarske države, nastojali u crkvenom pogledu osigurati, tako da su nastojali godinama rijeku odvojiti od Senjsko-moduške biskupije, riječku župu, i stvoriti biskupiju u Rijeci. To im, međutim, nije uspjelo, jer Posilović, ali i cjelokupna hrvatska politička i građanska javnost to onemogućila, međutim, uspjelo je Talijanima 1925. Dakle, Bedini je kao riječki župnik promicao ta nastojanja Mađara i on je trebao, dakle, biti kandidat za Zagreb. Međutim, u Rimu su ga odmah odbacili jer su pronašli njegova pisma protiv Posilovića koja su ga kompromitirala, učinila uopće bilo kakvo razmatranje njegove kandidature izlišnim. U srpnju 1893. problem sa dislokacijom Zagrebačke nadbiskupije dovodi do zaoštravanja odnosa između Rima i Beča, koje će se odraziti gotovo u svim, na svim područjima i imati za posljedicu da državno tajništvo Svete stolice nijedan problem koji se ticao crkve, koji se odnosio na crkvu u monarhiji, nije htjelo rješavati. Jednostavno sve je stavljeno u ladicu. To je opstruirala se svaka akcija austrougarskog veleposlanika. On se više puta žali da se riješi zagrebačka situacija, jer da više ne može ni na jednom drugom području, ni po jednom drugom pitanju postići ništa. Ispričavam se. Nastojeći okončati gotovo trogodišnju sedisfokanciju zagrebačke nadbiskupije, bečki anunci predložio duhovnika bogoslovnog sjemeništa u Zagrebu Matiju Stepinca kao kandidata koji ispunjava sve preduvjete jer je Hrvat, dobar svećenik, besprijekorna karaktera i daleko od svake političke djelatnosti. Nunci je dodao da je postojeći provizor u Zagrebu neodrživ jer je kapitularni vikar, kanonik i biskup Janko Pavlešić sluga vlade koji upravlja dijecezom tako da bi se Sveta stolica mogla naći prisiljena u Zagreb poslati apostolskog delegata sa zadaćom da ispita postojeće stanje. Pavlišić je, međutim, 9. rujna 1893. umro, te je time nužda još skorijeg imenovanja nadbiskupa bila očevidnija. U svome pismu ministru vanjskih poslova Kalnokiju, Queen Hedervar je odbacio svaku mogućnost imenovanja Matije Stepinca s obrazloženjem da je Stepinac, citiram, bijesan protivnik državne veze s Ugarskom, završen citat, iz svake vlade, premda nije otvoreni agitator. Kojom u stvari brani nepopustivo stajalište Ugarske vlade da zagrebački nadbiskup mora biti osoba odana ugarskim političkim intencijama u kraljevinama Hrvatskoj i Slavoniji, premda svoj otpor nastoji prikazati kao napor za suzbijanjem djelovanja južnoslavenskih orijentiranih biskupa i svećenika napose Štrosmera. Kada je vojni biskup Belopotocki definitivno otpao kao kandidat, od strane Ugarske vlade istaknut je novi kandidat, kanonik i pomoćni biskup Kaločke nadbiskupije Bela Majer. Ministar Kalnoki obavijestio je veleposlanika o njegovim
o toj preporuci 7. studenog 1893.